točku na trodnevne glazbene svečanosti u Virovitici stavit će netko tko je djetinjstvo uglavnom proveo u Istri, iako su ga životne okolnosti odvele prvo do Italije, a zatim i do daleke Australije. Ipak vratio se u domovinu gdje je srednju školu završio u metropoli. Upravo u Zagrebu i započinje njegova glazbena priča. Godine 1983. s grupom Dorian Gray izdaje prvi album Sjaj u tami, a dvije godine kasnije i drugi album Za tvoje oči. Nažalost, nakon nekoliko uspješnih, nezaboravnih godina, zbog besparice raspala se klapa, razišao se sastav. I tada započinje njegova briljantna samostalna karijera. Sa Zrinkom Tutićem objavljuje 4 albuma. Potom, nakon 5 godina glazbenog posta, barem što se albuma tiče, izvanredni pjevač koji je nebrojeno puta zadužio hrvatsku glazbenu scenu, vraća se u vrh hrvatske pop-rock glazbe. A najbolja potvrda je da je višestruki dobitnik prestižne diskografske nagrade Porin. To je najbolji vokal, ne samo u Hrvatskoj, već zasigurno i u ovom dijelu Europe. Već godinama nije stranac, već dobro nam znan i drag glazbeni prijatelj. Uvijek uglađen, elegantan, šarmantan, briljantan, nenadmašan, Massimo! Pored mješovitog zbora Hrvatskog pjevačkog društva Rodoljub, na stejđu je i veliki novi orkestar Massima s pratećim vokalima. Sve odreda su to dobro nam znani profesori glazbene škole Jan Vlašinski. Večera su postavi Vedran Gorjup klavijature. Ivan Benić, solo gitara. Zrinko Jurić Čivro, ritam gitara. Dejan Prebel, bas gitara. Mario Petrinjak, bubnjevi. Tomislav Vrabac, violina i prateći vokal. Mirjana Dizdarević-Bilajac, prateći vokal. I naravno, prateći vokal je već i simpatična Barbara Bogojević, koju smo imali već prilike čuti večeras. Dragi prijatelji, polako stižemo i do vrhunca trodnevnog glazbenog spektakla organiziranog u prigodi Dana glazbene škole Jana Vlašinski i 131. rođendana jedne od najboljih glazbenih škola u Hrvatskoj. Sunce se već odavno na zapadu skrilo. Pala je noć, pala je tama. Gledaj moje ruke. Gledaj san. Primakni svoje tijelo, toplo je. Gledaj moje oči, gledaj sjaj, sjaj u tami. Mješoviti zbor Hrvatskog pjevačkog društva Rodoljub pod ravnanjem Mirne Mihalković, sjaj u tami. Hvala. Pita Valentina, ako se hvala.
iske nam grane, duhote konce ljubavi. Mi nemamo znanje, da bi iste otpili. Na srce što u ruku, svako na svoju stranu i znaj da toško vuku, to je deblji kraj, jer nemaju isti otpucaj. Kako ste vi? Tako je lijepo biti u ovako divno uređenom gradu. U gradu u kojem je stvarno izgleda lijepo živjeti. Meni se čini da je u ovoj Virovitici stvarno lijepo živjeti. Nemam riječi koliko sam ponosan što ste me pozvali baš na ovaj dan. 131 godinu vi ovdje imate jednu predivnu glazbenu školu koja ima divne profesore, koji su svi ovdje sada sa mnom na bini, nisu svi, ali tu smo i radi malene Eme, koji ćemo, nadam se, svi zajedno pomoći, jer djeca trebaju živjeti, djeca trebaju se radovati životu i novim iskustvima. Još jednom počašćen sam pozivom. Sad ću vam osjetiti jednu stvar. Ovu pjesmu je napisao Prohaska iz Kutine. Usprkos
osoba sitnih sumnje su nekako tiše i vidi se zaklon od kiše. Ostaj tu, pusti priče o tom što bi trebalo, moralo, bilo bi dobro za te. Ostani tu na trenutak oprijeda, ne postoji vrijeme ni mjesto i zagrli me. Uvijek će nekako biti usprkos dušama sitni, unatoč javu i jedu, nekako, nekako sve je u redu. Ostani tu, pusti priče o tom što bi trebalo, moralo, bilo bi dobro za me. Ostani tu na trenutak od njega, ne postoji vrijeme ni mjesto i poljubi me. Ostani tu, pusti priče o tom što bi trebalo, moralo, bilo bi dobro za me. Ostani tu na trenutak od njega, ne postoji vrijeme ni mjesto i zagrli me. Sumnje su tiše i tiše i vidi se zaklon od kiše. Ostani tu, pusti priče o tom što bi trebalo, moralo, bilo bi dobro za me. Gledajte, mi nismo u životu imali ni jednu jedinu probu. To dovoljno govori o kvaliteti ovih glazbenika, ovoga zbora, svih ovih ljudi koji su sa mnom danas na Bini. Vjerujte mi, ovo se rijetko sreća. Ovo nije nikakva kurtoazija, ja uvijek volim biti iskren. I to je tako. Glazbenici, ono, stvarno vam hvala na... divno svirate, divno. Sad ćemo vam svirati jednu stvar koju dugo, dugo nisam izvodio. Ja mislim da je zadnji puta bio u Domu sportova 2014. Peggy i ja smo napravili tu pjesmu koju smo... Imali smo našeg frenda Dinu Dvornika u mislima dok smo radili na toj pjesmi. Pjesma se zove Čuvam te. Same prilaze i note padaju na stihove, ta muzika nikako ne prestaje od kada mi. Tvoja ruka više ne odmahuje,
tvoje oči me gledaju, a ne vide. I dao bi sve živote da mi je još jedan tren sa tobom. Još čuvam te, znam, kao vjerne godine, ko sunce sjaje, kao more obale, i uvijek tu, za uvijek tu ostajem. Još puca mi glas na spomen tvoga imena i molim sad za samo kap tog vremena. Pjesmu ne treba pretjerano najavljivati. Ja mislim da znate sljedeću stvar. Sada vokalista uzima violinu, ali tako? Evo tebe. Da sam znao da ćemo se tako morati ušminkati, bio bi se ja ušminkao. Vidi kako sam se sam sredio. Sretan put. Srce ne bi stalo kao nekad svaki put.
oko mi mijenja put. I nema za tebe više suza ni za kap. Idi, idi, nestani, možda neko zavoli tu tvoju propletu čud. Lice tvoje nježnosti, zube tvoje ljubavi. Puno zvijezda, znaju se tvoja mesta, da u mojim snovima više nisi ti, nima sam ja. One što uporno čuva staze prepune mulja, koji mojim nogama sakrio je put tvojih koraka. I nemam za tebe više suza ni za kap. Ide i sada Damira iz škole, evo voditelj je tu, a jema da nam se pridruži, što mislite? Pri završetku smo i posljednje večeri trodnevnog glazbenog spektakla organiziranog u prigodi Dana škole Jan Vlašinski. S nama su na koncertu pod zvijezdama bile istinske, male i velike ugledne zvijezde. Glazbena igraonica, zbor osnovne glazbene škole, brass ansambl, tamburaški, harmonikaški, puhački i simfonijski orkestar glazbene škole Jan Vlašinski, mješoviti pjevački zbor i tamburaški orkestar Hrvatskog pjevačkog društva Rodoljub, kulturno-umetnički centar Virovitica, glazbeni sastav profesora glazbene škole Jan Vlašinski i poseban gost Massimo. A svi su se oni okupili zajedno sa vama na proslavi dana jedne od najboljih glazbenih škola u Hrvatskoj s jedinstvenom porukom: Ema, mi smo s tobom, volimo te. Ravnatelj glazbene škole Jan Vlašinski, Damir Mihaljević i Massimo imaju jedno iznenađenje za našu neustrašivu, hrabru Emu. Draga prijateljice, neko poljube, ma hvala ti, drago moj. Ema, ti znaš šta tebe još čeka? A, i to za mene. Pa, čekaj, to je malo previše. Ali, tebe čeka jedno predivno iznenađenje koje su tebi ljudi iz glazbene škole priredili. Ti si dobila na poklon majstorsku violinu, draga moja, koja je stvarno majstorska. Pogledaj koliko je lagano. Vidi koliko je lagano. A? Želim se.
Da, Ema je ostala bez riječi. Da. Što se rijetko događa, jel da? Moraš ići brzo probati ovu violinu, drago moje. Ovo je nešto stvarno dobro. Ajde, nadam se da ćeš još puno, puno takmičenja ostaviti sa ovom violinom. Ajde, to, drago moje. Ajde. Ljudi, hvala vam lijepo što ste došli večeras ovdje. Posebna mi je čast, evo, što vidimo ovakav broj ljudi ovdje u Virovitici. Na obljetnici 131. godine dana glazbene škole. No, to je nebitno. Bitno je ono što smo htjeli, to je senzibiliziranje javnosti, a jesmo, napravili smo to. Massimo, zahvaljujuš tebi. Ovo je 100% uspjeh. Nadam se da je tek samo ovo jedan imperativ, jedan početak jedne priče za sve ono što trebamo napraviti za našu Emu. Hvala ti od srca, hvala što si se odazvao mom pozivu, prijatelju. Nadamo se da te nismo iznevjerili glazbeno. Jel, sve sam skužio. To znači da je Massimo imao povjerenja u mene, moju ekipu, u ove krasne ljude, rodoljubaši, hvala lijepo od srca. Drage moji profesori, profesorice, dragi učenici srednje glazbene škole, osnovne škole, poštovani roditelji, draga djeco, dragi Virovitičani, drage Virovitičanke, puno vam hvala što ste večeras došli ovdje. Posebno bih zahvalio svima onima koji su na bilo koji način potpomogli ovu akciju. Nikako, kažem, neću zaboraviti ni Tonca Smoku koji je se odazvao, isto tako Smoka, hvala ti. Pero, hvala tebi, Kepka, Mega Sound, sve ovo što ste vidjeli, sve je to Virovitica napravila domaćim snagama. Naravno, tu je foto vas, naš Mirko koji nas prati u stopu. I ono što najbitnije, hvala redarima i svima onima, kažem, koji su na bilo koji način pomogli ovo. Hvala još jedan put, evo, zadnja skladba, neće biti bisa, jer ovo je ipak koncert glazbene škole. Hvala ti, prijatelji. Hvala vam na divnim najavama. Ja sam postižen ovim što je rečeno. Ali ništa, nema to veze sa mnom, kakvi zahvaljujući meni, vi se sami organizirate i sve ste to napravili fantastično, ljudi. Ozbiljno, ozbiljno ste dobri i još ćemo surađivati, definitivno, definitivno, tako to vam ja obećam. Ono, šta će ti zborovi kad imaš ovakve ljude iza sebe, čovječe? Hoćemo zajedno, a? Pa malo, ako nemate ništa protiv. Ajmo probati. Jel imate nešto protiv da krenemo, damo? Možemo. Cijela ekipa. To, bez dodira tvo, za trecu prošla ljeta i zime, njene su lice iz prave kiše, njene su ječi sve tiše i tiše, kad pogledam sebi ravno u oči, shvatim da živim u gorkoj samoći, ljubav sa njima, kameno lice, ja razmišljam. Jesam bio uvjerena, oblaci teški, kad bi bar htjeli nestat naš sad. Ja razmišljam sad, jesam bio još uvjerena, zatren su prošla ljeta i zime, njeno su lice isprale kiše,
njene su riječi sve tiše i tiše. Kad pogledam sebi ravno u oči, shvatim da živim u gorkoj samoći. Ljubav sad ima kameno lice, ja razmišljam, jesam li još uvijek plan. Oblaci teški, kad bi bar htjeli nestati čas. Ja razmišljam sad, jesam li još uvijek plan. Oblaci teški, kad bi bar htjeli nestati čas. Zar više nema. Pjesma kaže i više nema nas. Sve što je dobro, nažalost, traje kratko. Eto, završene su trodnevne glazbene svečanosti u našem gradu. Ema sa novom violinom postizat će još bolje rezultate. Osvajati nove nagrade, a uz našu svesrdnu podršku sigurno će stići i do zdravlja. Do nekog novog susreta, zdravi čili i uz glazbu, kao i večeras, uvijek veseli bili.
je, kako ne? Je, ali drugi čim, ne? Aha. E, on je, pa ne dođeš onda, tam reći da si našao. Pa čekaj, vidiš da si...